U prvom čitanju Izaija je prorekao o Isusovom rođenju. Bićeš savjetnik, divan prijatelj, a posebno zvaće se Emanuel. Znamo da ga za vrijeme Krista nitko nije zvao Emanuel, pa ni nakon uskrsnuća. Ali zašto ga se ne zove Emanuel? Mislim da je Gospodin Bog želio da se ta riječ, to ime, mora istaknuti u našem životu. Znamo značenje riječi Emanuel, Bog s nama. Aleluja. Čuli smo neki dan čitanje iz Starog Zavjeta od Malahije i također od Izaije i Jeremije, kada je Bog govorio o dolasku Krista, da će Gospodin koji će se roditi biti spasitelj, koji će se roditi i biti uvijek s nama. I znate da je za vrijeme Davida, kada je postao kralj, htio je izgraditi hram Bogu. Razmišljao je o svom Bogu. Živim u velikoj palači, napravljenoj od cedrovine, skupocjenog materijala, slonovače. Ali moj Bog Isus ili moj Bog Jahve je u šatoru, pa bi trebao sagraditi veliki hram. Kao ljudi koji su se doselili u Malabar ili ljudi na visokom položaju, čim stignu žele sagraditi crkvu. Svi imaju želju da imaju mjesto za obožavanje Boga. I zatim, znate da su tih dana, svi ljudi su pitali Boga za mišljenje, za Božju volju, a odgovore su dobivali preko proroka. Pa su otišli proroku Natanu. Rekli su mu da kralj David želi sagraditi crkvu, hram. On je otišao i molio. I Gospodin je rekao, do sada sam ja, vas Izraelce, vodio i davao vam sve što ste htjeli, hodajući s vama. I nikad nisam rekao, izgradite mi hram, molim vas napravite hram od cedrovine ili maslinovog drva ili bilo s kojim skupim zlatom ili srebrom. Nikad nisam rekao da to želim, nego da želim uvijek biti s vama. Vidimo da je to bilo iskustvo Boga u raju, kada je Bog stvorio muškarca i ženu. Smjestio ih je u raj. Vidimo u trećem poglavlju knjige Postanka, Bog je uvijek išao i imao jutarnju i večernju šetnju s njima. To znači da su imali blizak kontakt s Bogom. Nisu bili bolesni, nisu imali problema, nisu imali briga, tjeskobe. Uvijek su bili u miru, u savršenom miru i radosti. Ali oni su izgubili taj raj zbog grijeha, kao što znamo. Svi oni koji su živjeli prije Krista bili su pod sjenom grijeha, sjenom tame, tako da je Bog iz svoje samilosti, iz svoje ljubavi, iz svojeg susjećanja odlučio poslati svog vlastitog sina Isusa Krista. Znamo tu priču. On želi obnoviti ovaj raj. Kako? Ostajući s Božim narodom. Tako i danas kad slavimo Božić, moramo znati zašto je došao na svijet, da bude s nama. Moja drago braće i sestre, moji prijatelji, djeco moja, kada sada gledam vas i vašu obitelj, kada gledam jaslice, znate, nedavno je Papa Franjo rekao da u svakom domu trebaju biti jaslice. Zašto napraviti nešto od blata i drva i klanjati se tome, ljubiti dole? Ne. Nego kao podsjetnik na svetu obitelj. Danas ono što je slomljeno u svijetu, to je upravo obitelj. Obratimo pozornost na jaslice. Vidimo Isusa, Mariju i Josipa. I pastire o kojima smo upravo čitali. Čim su primili poruku Božju, požurili su i vidjeli Isusa u jaslicama. Sa Marijom, majkom, obitelj, dom. Danas u svijetu, moja draga braćo i sestre, ima mnogo domova. Čak i mnogo domova je prazno. A rekao sam ljudima, možda jedno dijete ili jedno i pol dijete. I jedan od roditelja je u inozemstvu, možda u zaljevskim zemljama, Europi, Americi. Ili majka je osoba koja brine o to jedno ili dvoje djece u velikoj kući. Možda čak velika kuća sa slonovačom. Ali mi nemamo domove. Nemamo dom.
Sinoć sam govorio, ako odete u sjevernu Indiju, na ulice Bombaja ili Kalkute ili Delhija, možete vidjeti obitelji na cesti. Možda prose po cijeli dan da dobiju nešto novaca i okupljaju se zajedno sa svojim kravama, kokošima, psima i spavaju na podu uz cestu, možda uz autoput. I možete vidjeti u rano jutro ih budi policija koja je morala reći, hajde ustani, jer oni imaju dobar san, ali u ovim velikim kućama ljudi ne mogu spavati bez tableta za spavanje. To je činjenica, moji dragi prijatelji, mi vidimo mudrace, tri kralja kako ulaze u Isusov dom. To je ono što čitamo u Evanđelju po Mateju, poglavlje 2, redak 11, ulazak u dom. Što je bio taj dom? Štalica, nije čak ni sklonište, samo na otvorenom. Ali dom, aleluja. Nije kuća ta koja čini dom, nego su ljudi koji žive zajedno u ljubavi ono što čini dom. Danas poznajemo Sotonin dim je ušao u domove. Kako je sam Papa Pavao VI rekao 1979. godine, Sotonin din je ušao u crkvu i obitelj da razbije obitelj. Što je obitelj? Ona se uvijek temelji na Bogu i za nas na Kristu. To je tvoja taština, svečano vjenčanje, držimo propovjed govoreći da se troje treba vjenčati. Ne samo muž i žena, postoji neko između, a to je Bog. A današnji koncept je ukloniti tog Boga iz obitelji. Nema molitve, nema obiteljskog okupljanja, tako da je to ono što nam se dogodilo u obitelji. I tako Sotona, lukavi Sotona, je uzeo Boga Isusa iz obitelji. Možemo vidjeti u jaslicama, vidimo nevidljivog Boga kako postaje Bog grijeha. Možemo ga vidjeti sada sa tijelom i krvi i vidimo svaki dan u Svetoj Euharistiji tijelo i krv. I to je utjelovljenje, to je misterij utjelovljenja. Đavao također inkarniran u ovom stoljeću, on je nevidljiv duh. On dolazi na sva mjesta gdje će doći u vidljivom obliku, možda preko modernih tehnika, modernih masovnih medija ili modernih uređaja koje koriste ljudi danas, oduzima Boga obiteljima. Nema večernje molitve, nema jutarnje molitve, tako da ljudi koji gledaju video ili internet, otvaraju internet na računalu ili mobitelu, troše vrijeme. Možete vidjeti kako je lukav. On zna kako razbiti obitelj. I obitelj je slomljena, crkva je slomljena, zemlje su slomljene, cijeli svijet je slomljen. To je današnji svijet. To je kaos koji vidimo danas. Često kritizirate zašto je naša zemlja razbijena, zašto je naša crkva slomljena. Razlog je to što smo mi u našoj obitelji izgubili Boga. Možda guramo Boga u kut srca. Niste ga učinili središtem srca. Nismo ga učinili gospodarom našeg života, gospodarom naše obitelji. Ako samo otvorimo srce, pozovemo ga u molitvi, on može doći. Druga stvar koju je đavao učinio je oduzeo je koncept oca iz kuće. Donio je teoriju koja se zove oslobođenje žena i ili jednakost spolova. Muškarac i žena su isto. Trebali bi imati jednaka prava. Pa zašto su diskriminirane ili potisnute? Ne, to ne treba biti. Taj trenutak donio je vrag. Pa što se to dogodilo? Žene su počeli preuzimati ulogu muža i možda je ponekad muž uzeo ulogu supruge. Kao rezultat, danas 18% djece koje se rađaju u svijetu su neudane žene. Tako, brak je izgubio smisao. Ne želimo muškarca, ne želimo biti ujedinjeni s muškarcem da imamo dijete. Zašto ne bi spavali s bilo s kojim muškarcem kao konkubine?
Kažem da je to javni preljub, nikakav oblik braka, čak ni na sudu, ili u crkvi, ili u hramu, ništa. Samo zajednički život kao psi ili kao životinje i rađanje djece. Možemo vidjeti toliko toga danas u svijetu. To je rad Sotone, dim Sotonin. Jer Sotona je naš neprijatelj i neprijatelj Krista. On uvijek radi protiv onoga što Isus radi. Od početka možemo vidjeti da je Bog stvorio čovjeka u raju, a đavao je bio ljubomoran i želio odvesti ljude iz raja, tako da je pozvao ljude da prekrše zapovjeti Božje. On nastavlja raditi tu istu stvar i danas. Također, kada živimo u raju, s radošću, srećom zajedno muž i žena, roditelji, djeca, on je zavidan, običao biti da je prekine s duhom razvoda i s duhom podjele. Pogledajte današnji svijet, koliko razvoda u zapadnim zemljama. 60% brakova završi za razvodom. Nedavno sam pročitao članak u Keralu. Među njima ima gotovo 30% razvoda. Tužno. Možda u samoj Kerali ili u inozemstvu. Svi zajedno. Ja sam ovdje u Karizbavanu. Subotom i ponedjeljkom susrećem ljude koji dolaze da se moli za njih. Od 100 ljudi, 80 ili 79 dolazi s problemom razvoda. Nije da dolaze razvedeni. Susrećem samo vrlo malo razvedenih, ali roditelji su sa suzama. Moj sin se oženio u Australiji ili moj sin se oženio u Njemačkoj, moja kći se udala u Americi, a sada su razvedeni. Oče, molim vas, molite suze roditelja o slomljenosti obitelji. A neke žene dolaze i govore mi, oče, djevojka koju je moj sin oženio je zla vještica. Bolje je razvod se. Oče, molim vas, molite se da bi razvod mogao riješiti tu situaciju. Takve žene susrećem u svojoj sobi kad dođu na molitvu. To je način na koji ne poštujemo obitelj, jedinstvo u obitelji. Pogledaj zašto je Isus rođen u obitelji. Mogao je sići izravno s neba bez roditelja. On je Bog. Bogu ništa nije nemoguće. Mogao je doći izravno, ali bio je voljan roditi se u obitelji, jer je u obiteljima stvoreno čovječanstvo. Znamo da je Bog stvorio ljudska bića kao muško i žensko. Knjiga Postanka, poglavlje 1, redak 26. I onda ih je Bog blagoslovio i rekao, plodite se i množite. Da, draga moja braćo i sestre, danas taj koncept je također potpuno nestao. Plodite i množite. Današnje obitelji su male, jedno ili dvoje djece. I znamo rezultat. Možda ćemo izumrijeti sa svijeta. Kršćanstvo bi moglo nestati sa zemlje zbog nedostatka djece. Poznajemo, Isus je rekao da je vrlo jasno, plodite i množite se, knjiga Postanka, poglavlje 1, redak 27. Kasnije znamo kad su se Izraelci okupili koji su bili raseljeni, Jeremija prorok govori, ženite se i rađajte sinove i kćeri, ženite svoje sinove i udajte svoje kćeri, da i oni rađaju sinove i kćeri. Množite se da se ne smanjite. Jeremija, poglavlje 29, redak 6. Danas što se događa? Mnogi naši mladi, možda 30-35 godina, ostaju neoženjeni. Znam, kad dođem u Karizbavan, ima toliko mladih, dobrih mladih koji služe Gospodinu. I oni su u karizmatičnim molitvenim zajednicama koje viđam po cijelom svijetu. Ali nisu u braku. Zašto? Izgubili su koncept zajedničkog života u bračnom životu koji je imala prošla generacija. Bili smo vrlo mala djeca koja su se igrala u blatu, mi smo se igrali muže, žene, roditelja i djece. Sjećate se toga, kad postanu tineđeri, mladi, želja je bila preuzeti stanje života ili otići u svećenike ili postati časna sestra ili se vjenčati. Sjećam se kad sam bio u srednjoj školi, želio sam se oženiti. Govorio sam da nije dovoljno da imam samo jednu ženu. Želim tri. Želio sam se uistinu oženiti.
Zatim je došao Božji poziv da odem za svećenika. U toj dobi, dakle, svako misli na stanje životnog zvanja, životnog poziva. Danas naša omladina o tome uopće ne razmišlja. Zašto? Možda od djetinjstva gledaju razorene obitelji, obitelji bez molitve, obitelji u kojima se roditelji međusobno ne vole, gdje su roditelji s pijanstvom, alkoholom ili tabletama za spavanje i bez Boga. Ne vide smisao bračnog života. A također nisu vidjeli aspekt predanosti i žrtve u obiteljima, gdje muž daje sebe ženi i obrnuto, pa smatraju da je bračni život beskoristan, jer mnogi ljudi sada ne idu u svećeništvo. Vide kako svećenici se svađaju na ulici, Svetoj Euharistiji. Kako mogu razmišljati o tome da postanu svećenici i časne sestre? Mnogo negativnih priča koje čujemo časnim sestrama koje nemaju zvanje da postaju redovnice. Ista stvar se dogodila obiteljima u bračnom životu. Sigurno da je ovo vrijeme krize koje moramo obnoviti za njihov obiteljski život, donoseći vrijednosti obiteljskog života, moralne vrijednosti. Vrijednosti koje dolaze iz Svete Biblije. Zašto je đavao to oduzeo? Vidimo u jaslicama, Josip je imao razlog da se razvede od žene. Samo razlog. Našao je svoju ženu s djetetom. Nije poznavao ženu, nikad nije imao kontakt s njom. Bila je trudna prije toga. Prema pravilu židova, morala je biti kamenovana. Mogao se javno odreći Marije i otpustiti je na kamenovanje. Ali ne, bio je očajan, nije znao što učiniti. Bio je zabrinut, u strahu, tužan, mora da se je mnogo znojio. I onda je imao san u kojem je anđeo došao i rekao, uzmi Mariju za ženu, začeta je po Duhu Svetom. Samo zamislite, prije 2000 godina, kada su ljudi znali jako malo o Duhu Svetom, nakon sna koji dolazi i govori dijete je o Duha Svetoga. Sada su mnogi od vas karizmatici, znate mnogo o Duhu Svetom. Samo zamislite, odjednom vaša kći ili vaša žena dolaze i govore, začeli su po Duhu Svetom. Možda će vođa karizmatske zajednice odmah pomisliti da je to dijete od svećenika ili drugog člana molitvene grupe. Aleluja. Nikad neće pomisliti da je to od Boga. A ovdje vidimo Josipa, Božjeg čovjeka, čovjeka od molitve koji je slušao Boga i vjerovao je u ono što je anđeo rekao, mnogo više nego što je Marija zapravo vjerovala. Marija vjerovala i uzela je dijete, hvaljena nam je Marija, ali ja hvalim Josipa više od toga. U krizi je čuo riječ Boga i povjerovao i prihvatio svoju ženu. Kad pogledam oboje, Josipova vjera je veća od Marijine vjere. Možda je on šutljiv čovjek, njegovu vjeru niko ne ističe u javnosti. Ali ja kažem, tako teška situacija, žena trudna, nema razloga, misli da je to od Boga. Pa anđeo u snu, koliko snova sanjaš? Vjeruje li mu sve što vidimo u snu? Ne. Ali on je vjerovao i razabrao to kao od Boga. Danas šta se događa? Mali problem između muža i žene, možda na poslu, možda zbog osobnosti, karaktera. Može biti mnogo razloga. Odmah razmišljamo o razvodu. Neposredno razmišljanje je razvod. Nikad se ne mole. Ako se mole, čuće riječ Božju. Što je Bog ujedinio, ne treba čovjek razdvajati. Aleluja. Znam priču o mladiću u Beču u Austriji. Očekivalo se da će njegova žena biti s drugim muškarcima. Ili su neki ljudi ispričali priču da je imala dečka prije. Naravno, mnogi momci i djevojke su zajedno prije braka u Europi, to je normalno. I on, ovaj čovjek je beznatno počeo misliti o tome, moja žena je preljubnica, ne želim je, razvešću se, znate, moderna Europa je razvedena. Pa je razmišljao o odanosti, a onda je slučajno čuo jedan od mojih videa o bračnom životu, jedan od govora koji sam održao o rutini bračnog para. I onda je nakon jako dugo vremena otišao u katedralu i molio se i rekao da je čuo Božji glas
koji je čuo na vjenčanju što je Bog spojio, čovjek ne bi trebao razdvajati. Zajedno s tim čuo je što sam citirao iz Malahije, poglavlje 2.16, Bog mrzi razvod. Radeći ono što Bog mrzi, ne očekuj blagoslov od Boga. Aleluja. Aleluja. Pretpostavimo da dođeš k meni na molitvu i ti me mrziš i ja mrzim tebe. Misliš li da bi molitva djelovala? Ne. Nakon što radimo ono što je protiv Božje volje ili što Bog mrzi, odemo u karizmatsku zajednicu, u molitveni centar, Gospodine, daj mi ovo, daj mi ono. To nikada nećete dobiti. Uvijek mora slušati Božji glas i vršiti Božju volju. I što se tiče djece, znamo da nitko ne želi djecu. U cijelom svijetu smanjuje se broj kršćana. Iako je Gospodin Bog rekao da se povećamo. Mi kršćani, mi katolici, draga braćo i sestre, odgovorni smo za kršenje dviju Božjih zapovjedi. Broj jedan je ova. Zapovjed dana čovječanstvu. Plodite i množite se. Ali ljudi drugih religija to rade. Pogledajte ih, možete vidjeti da je žena možda trudna i da ima jedno dijete na kuku ili jedno na ramenu i troje okolo. Znamo, ne želim reći ime te religije. Oni slijede Božju riječ, plodite i množite se. Mi se bojimo imati djecu i mi žnijemo posljedice toga. Moja draga braćo i sestre. I druga zapovjed, idite i propovijedajte evanđelje. Gospodin je vrlo jasno rekao u evanđelju po Marku, poglavlje 16, redak 15. Idite cijelim svijetom i propovijedajte, evangelizirajte. Ni to ne činimo. Sveti Pavao kaže, doista jao meni ako evanđelja ne navješćujem. Prva poslanica Korinčanima 9, redak 16. Dužni smo propovijedati riječ Božju, vezani smo obvezom evangelizirati. I ne činiti te dvije stvari, prokleti smo generacijama. Mi smo prokleti ljudima na zemlji, kao rezultat toga mi ćemo izumrijeti. To je problem posvuda, ne samo u Kerali, ne samo u Indiji, Njemačkoj, Austriji, Americi. Posvuda broj katolika i kršćana otpada. Možda ono što nazivaju nominalnim kršćanima, registriranim kršćanima, broj može biti u matičnoj knjizi, ali nema živućih kršćana. Ovo je vrijeme, moja braćo i sestre, moramo ozbiljno razmisliti o našem obiteljskom životu. To je poruka koju dajem danas. Znamo, klonit će Boga, oduzet oca, bit će djeca bez očeva, djeca samohranih majki. Tada će treća stvar je ukinuti i majku i oca. Tako da danas vidimo u obitelji dvoje muškaraca i dvije žene kao roditelje. Homoseksualni brakovi, istospolni brakovi. To je najmodernija teorija koju je vrag donio. Zašto žene i muškarci zajedno? Muškarci i muškarci se mogu vjenčati i vi možete, kao što danas možete pročitati u Oxfordskom rječniku, brak je između dvije osobe. Do nedavno to je bilo između muškarca i žene. Čak i rječnik cijelog svijeta uklonio je koncept braka. Naši čak ni životinje nikad ne traže mužjak mužjaka, ženka ženku. Mužjak će si tražiti ženku. Ali ljudi sada traže isti spol. Vrak zna razlog. Ako se muškarac oženi muškarca, neće imati djecu. Također, žena oženi ženu, bez djece su. Sve što vrak želi je uništiti nas. Kao što čitamo u Ivanu, poglavlje 10, stih 10, on dolazi uništiti nas, on dolazi uništiti našu obitelj. On želi uništiti kršćanstvo. Imamo osjećaj vidjeti da je ovo vrijeme za borbu protiv zlog duha koji dolazi na moderne načine, moderne teorije kao što je sekularizam, liberalizam ili materializam i odvođeni ljudi od Boga. Čujemo učenja posvuda i mnogo gore, čuli smo o umjetnoj inteligenciji koja je najnoviji izum đavla, koji je utjelovljenje đavla. I siguran sam da su neki od vas pročitali te poruke iz novina ili iz televizije. Nakon nekih 20-25 godina, zemlji možda neće trebati ljudska stvorenja. Sve će raditi strojevi i roboti.
umjetne bubrege, umjetnu maternicu, umjetna trudnoća, umjetni mozak. Tako da prava ljudska bića rođena od muškarca i žene mogu više ne biti zahtjevani na zemlji. Božja znanost o Bogu. Kažem sada, znanost zauzima mjesto Boga. A ljudi su tako sretni. Sada se može postaviti novi bubreg, novo srce ili izum. To je sve tako jako dobro. Zamislite da se dijete može roditi bez roditelja, bez ikakve ljudske podrške u stroju. Ovo se događa i sada se smijete. Neki od vas vidim kako se smiješe. Samo zamislite, prije nekih 15 ili 20 godina rekao sam muškarac ženi muškarca ili žena ženu. Prasnuli ste u smijeh, nikad niste mogli zamisliti. Sada se to događa u Njemačkoj, a na nekim mjestima čak i svećenici blagoslivljaju takve zajednice. Da, to je apsurd. Glupo je reći da je to brak, aleluja. Kako muškarac liježe s muškarcem? Kako može biti u braku? Ne može biti. Glupi čovjek, on to zove brakom. I glupi svećenik ide i blagoslovi ga. Ovo je svijet kakav je danas, slomljen. I sada kažem da će nakon toga biti od stroja napravljen čovjek za nekih 20 godina. Siguran sam da ćete se smijati, ali vidjet ćete naša generacija. Sljedeća generacija će vidjeti. Neće možda samo u Oxfordskom rječniku promijeniti koncept braka. Definicija braka govoreći da brak nije između dvije osobe, već između dva živa bića. To znači oženiti psa ili kravu u Indiji. Moguće je i nazvat će to brakom. Da, ovo je svijet slomljenost u kojoj živimo. Zašto ovo govorim i dijelim s vama, braćo i sestre? Volim vas. Želimo li živjeti kao ljudska bića i još mnogo više? Želimo li živjeti kao dobri kršćani, autentični kršćani? Moramo se boriti protiv ovog đavla koji slama naše duše i naše obitelji. Svakako predlažem nekoliko stvari kao savjet. Starac daje neke savjete za vas. Broj 1. Donesite odluke dok koračate u novu godinu da se molite zajedno u obitelji. Ali molitva bez ljubavi jedni prema drugima nema koristi. Bog je ljubav i tko ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Prva Ivanova poslanica, poglavlje 4, redak 16. Siguran sam da je, svi znate, Bog Emanuel bi trebao boraviti u vašem domu. Mora biti ljubav, tako da oprostite svima u vašem domu. Vašim roditeljima, muž, žen, djeca, roditelji. Unesite ljubav u svoj dom, pod broj 1. Zatim, obitelj, znači braću i sestre, krvno srodstvo, a zatim idu susjedi i drugi. Pa gradite dom, sagradimo dom. To je moj prvi savjet. I broj 2. Ukupili smo sve one koji su raštrkani. Mi smo u vremenu online programa. Čak i znam da čak i Božić ima mnogo ljudi koji ne idu na misu, vide na internetu i naprave duhovnu priču. Tužno, ne primaju tijelo i krv Kristovu u svojoj online misi. Sada mnoge stvari od kuće, čak i uredski posao je online. Pa zašto ne večernja molitva u zajedničkom vremenu, obiteljska molitva putem interneta? Možda je tvoj sin, čiji obitelj u Australiji ili Kanadi, Americi ili Europi. Zašto to ne popraviti na vrijeme? Uzmimo računalo ili mobitel i molimo zajedno krunicu ili krunicu Božjeg milosrđa. I držimo se zajedno. Koliko roditelja dolazi i govori, moj sin je otišao u Australiju i izgubio vjeru, moj sin je u Švedskoj, nema ispovjedi, nema Boga. Oče, što da radim? Samo ti dajem savjet. Imali smo obiteljske molitve u prošlosti, izgubili smo to. Pa počnimo online program zajedničke molitve. Siguran sam da je moguće da se to može ostvariti. Onda donosite blagoslove kući. Zašto ne biste razmišljali o tome pomoći nekoj obitelji? Postoje obitelji koji imaju poteškoća sa preživljavanjem, možda nemaju kuću, sklonište ili nedovoljno jesti pit. Zašto ne bi redovito svaki mjesec pomagali?
mogli od vas, to mogu, ako žele, ako postoji želja, postoji način. Nađite način, to će donijeti blagoslove u vaš dom. Siguran sam da sada ljubite kip malog Isusa i stavljate najmanji novčić u kutiju za priloge, naravno. Trošimo bitcoine u restoranima ili u hotelu, novčanice od 500 ili 2000 i tako dalje. A kad dođete u crkvu i dajete za limuzinu prinos, to će biti 5 rupija ili možda novčić, da. To je način na koji volimo Boga, da, moja draga braća i sestre. Postoje stvari koje treba razmotriti, da upravo ste rekli što god dajete siromašnima, dajte meni. Zašto ne biste počeli davati nešto Isusu Gospodinu? Da, dajte nešto novaca i dajte potrebnim obiteljima i tako ćeš vidjeti kako blagoslovi dolaze. Još jedna točka. Moliti se redovno za svoje duše, za duše svojih predaka u čistilištu i spasite ih tako da se mogu moliti za vaše obitelji da budu ujedinjene i posvećene. I snažno odlučiti boriti se riječima i djelima protiv gej brakova, također planiranje obitelji, posebno obijanje male djece u maternicama, a potucima. Borba, draga braćo i sestre, kako bi obitelj mogla ostati blagoslovljena s mnogo djece. I tako ćemo se povećati, kršćanstvo će se povećati i ojačati. Nije korisno čuti propovijed i samo reći propovijed je bila dobra. Morate žeti plodove propovijedi, primjenjujući to na vaš život. Danas božićna poruka koju dajem. Ostanite u ljubavi u svojoj obitelji. Da, možda imate razloga da se razvedete od svoje žene ili muža kao što je Josip imao razlog. Ali njegov razlog je išao oko njegovog ljudskog razuma na Božji razlog, Božja volja. Božja volja je da živimo zajedno i podignemo djecu zajedno i molimo zajedno, pokažemo vrijednost bračnog života, vrijednost ljudskog, kršćanskog života. Napravimo promjenu, braćo i sestre, molitvom i ljubavlju jedni prema drugima. Bog će prebivati u vašoj obitelji. Emanuel stanovat će u tvojoj obitelji. Nemoj misliti da je Božić samo 25. prosinca. To je transpovijesna proslava. Naš život je transpovijesna proslava. Isusov dolazak. On dolazi svaki dan. Naprimjer, sada, nakon nekoliko minuta, kruh i vino postaju tijelo i krv Kristova. I u pričesti dolazi k vama i vi postajete jedno s njim. Da, Bog u vama, a vi u Bogu. Bog je ljubav. I to treba iskusiti svaki dan u našem osobnom i našem obiteljskom životu. Kažem, idemo kući, sredimo jaslice, ne jaslice sa kamenjem blatom, nego jaslice svog doma. Danas pa nadalje. Ili samo danas nazovite ljude koji imaju negativno mišljenje o vama ili ljude koji su udaljeni od vas i tražite oproštenje ili se pomirite, a zatim započnite obiteljski život živeći zajedno u ljubavi. Ali ako nikada niste imali obiteljsku molitvu u duže vrijeme, sada počnite i također idite na svetu misu u moguće dane. Možda neće biti moguće svaki dan za mnoge od vas, ali neki mogu ići i jesti tijelo Kristovo i donijeti blagoslove kući, a zatim milosrdno pomagati siromasima. Neka vas Bog blagoslovi, neka vam bude dobar Božić, značajan Božić u vašem osobnom životu i u vašoj obitelji. Žao mi je ako je moj nagovor potrajao, ali Božić je, siguran sam, da ne spavate.